Ovo je prigoda za sve naše građane da daju svoj glas za zastupnice i zastupnike koje će nas idućih 5 godina predstavljati u najvišem predstavničkom tijelu na kontinentu, dakle Europskom parlamentu, koji je izrazito važna europska institucija, institucija koja zajedno sa vijećem u kojem sjede predstavnici država članica donosi europske zakone, donosi europski proračun, odlučuje o prioritetima i smjeru razvoja Europske unije i zato je bitno da sudjelovanje na ovim izborima bude što je moguće više, pa da naše zastupnice i zastupnici imaju što snažniji demokratski legitimitet u svom radu. Stoga pozivam sve da sudjeluju i da i ovo bude prigoda za iskazivanje volje građana u demokratskim procesima, ovaj puta puno širima u smislu posljedica od same Hrvatske. Hvala vam lijepa. Hvala. Čekamo vas.